Evo, gospodine Dubiću, utakmica na otac, poraz vaše ekipe, kako ste vi vidjeli? Pa evo, prije svega, sami smo krivi u jednu 65 minuta jedne očajne igre, gdje Olimpik želi više, gdje se baca na glavu, gdje hoće, gdje mi sve to lagano nekako radimo. I evo, momci su pobjedili, čestitam Olimpiku na pobjedi. Ovako ući utakmicu, ovako htjeti, želiti, zaista neshvatljivo sa naše strane. Jednostavno, znali smo kakav nas teren čeka. Nije bilo igre danas, ne možeš igrati, ali danas je pobjedila volja žena. Više Olimpik želio na taj način pobjediti. Ne želim nikada da tražim alibi u porazu, prije svega evo ponavljam ponovno, mi smo sami krivi, ali zaista evo ovaj teren danas za igru, mislim da ne vodi ničemu. Ako hoćemo napredak BiH fudbala, hoćemo da nam liga napreduje, da ne možemo da igramo po ovakvim terenima. Međutim, ponovo kažem, čestitam Olimpiku, više su želili, tijeli, mi smo se probudili tek od neke 70. minute, onda kad smo ih tijeli da igramo nešto, onda je malo i protivnik zadržavao, naravno, sve u službi rezultata, možda nije fair play, ali kome sada nešto zamjeri, ljudi imaju nula bodova prije ove utakmice i normalno da im je bila važnost utakmice i pokušavao se da pobijede na svaki način, tako su to uspjeli. Koliko vam je falio danas Brandao, evo znamo da ga nije bilo? Pa puno, naravno da puno, mi nemamo širinu igrača, vidite i ovo što sam mijenjao prema naprijed, ubacujem bočne igrače na krilne, znači Ćosić je ušao na jedno krilo, Čivić poslije na drugo krilo, znači izmišljam jednostavno, normalno da nam je falio. Vidilo se danas veliki izostanak Brandao, Brandao je među našim najboljim igračima, iako ne zabija golove, razigrava, asistira, odvlači protivnika i normalno da je falio. Pogotovo je vidjeli smo danas prema naprijed koliko je falio među izostanak. Ali će biti pojačanje ili kraja prelazna roka? Pa evo, probat ćemo da nadomistimo, prvo ćemo vidjeti da probamo da riješimo ovu situaciju sa Brandao. Ja se nadam na ovu stranu zadovoljstva, jer danas smo vidjeli zaista koliko fali njegov izostanak, ako ne budemo mogli riješiti, nadam se da ćemo dovesti, ali problem je sad i dovesti igrača, dovedete stranca, da ga registrujete mjesec dana u BiH, malo slobodnih igrača koji su u trenažnom procesu, oni koji nisu, to su od marta, već ne igraju i onda sigurno da i tim igračima treba puno dok se spreme, imamo šta imamo, nadam se da ćemo bar riješiti tu situaciju. Hvala.